Danas govorimo o jednoj jako zanimljivoj temi, a vidite u naslovu možda o čemu se radi, pa se vidimo nakon njih. Vjerujem da ste mnogi svjedoci toga da kroz školovanje da smo imali torturno način da smo morali previše gradiva učiti kod kuće, a vrlo malo smo učili u školama, što je zapravo pogrešno. I da je po meni jedini problem tu bio što nas naši profesori, odnosno učitelji, nastavnici, nisu jednostavno naučili kako da mi učimo. I nekoliko godina kada sam već završio svoje školovanje sam na jedan jako čudan način spoznao kako sam zapravo mogao mnogo lakše i brže učiti neke stvari koje jednostavno mi nisu išle tokom školovanja i oko kojih sam se morao jako mnogo truti da bi uopšte zapamtio nešto. Ključna stvar toga je asocijacija. Način učenja preko asocijacija, koji sam kasnije istražio da je jako efikasan, je način koji kroz svoje ja školovanje jednostavno nisam upoznao ili nije me imao ko, kako bi da kažem, naučiti kako da učim na taj način. Da bismo shvatili način učenja pomoću asocijacija, trebamo shvatiti princip mozga. Princip mozga ćete shvatiti način da ako shvatate kakav je princip rada hard diska, odnosno da određena količina memorije koja je na tom je hard disku jednostavno u svakom trenutku je ispunjena, međutim kada vi snimate novi format, odnosno novi fajl ili novu datoteku, jednostavno presnimavate preko postojećeg nekog formata. Tako da kada i obrišete neki fajl, vi ga zapravo niste potpuno ubrisali, nego ste jednostavno dozvolili kompjuteru ili nekom drugom uređaju da jednostavno preko tog određenog dijela te količine tog fajla snima nešto drugo, odnosno da presnimava. Takav isti princip vam je i sa mozgom. Ako vi učite mnogo i jednostavno navikavate mozak da ima što bolju memoriju, jednostavno morat ćete u nekom trenutku neke manje bitne informacije, kako da kažem, obrisati ili se nećete sjećati. E, šta je tu s fazom? Kako na računarima imamo kratice. Kratice su jednostavno smjerice kako doći do nečega ili nekog mjesta brže i efikasnije. Ako uzmemo posmatrati tu kraticu, koja je zapravo shortcut na engleskom, vidjet ćemo kako ona vrlo malo ili skoro nimalo ne zauzima prostora, odnosno to njegova veličina te kratice u kilobajtima, što je zapravo neporedljivo manje u odnosu na neke sada već, kako da kažem, mini failove kako su recimo pjesme i slične ili slike. Tom metodom istom trebamo se služiti prilikom pamćenja, odnosno da, ako nam je potrebno da zapamtimo neku riječ. Sam taj primjer mogu vam navesti kada se upoznajete sa nekom osobom. U 90% slučajeva ako se upoznajete sa više osoba u jednom intervalu vremena, odnosno ako dođete u neku masu gdje trebate upoznati jako mnogo osoba, odnosno zapamtiti njihova imena odjednom, u većini slučajeva se desi da nećete zapravo zapamtiti, zapamćite možda jedno, eventualno dva, i kako da volimo reći, zapamtimo samo svoje ime. Kako to, na primjer, promijeniti? A kada se već upoznajete, dozvolite sebi vremena od nekih 5 do 10 sekundi da prilikom upoznavanja, kada vam osoba kaže svoje ime, da vi tu osobu automatski povežete s nekom drugom osobom koja nosi to isto ime, a vi je već poznajete. Naravno, tu pravilo neće važiti ako ta osoba ima neko ime koje vi se niste susreli prije, odnosno da je potrebno pohraniti to novo ime u, kako da kažem, u svoj mozak. Kada vi upoznate tu osobu i kaže vam svoje ime, koje je zapravo isto ime neke druge osobe koju vi poznajete, i samo pomislite na to da ta osoba zapravo nosi isto ime kao i ta koju vi poznajete. Kada tako prođete par osoba, 4, 5 do 10 osoba, pa čak možemo i više, i kada jednostavno samo zapamtimo izgled te osobe, mi ćemo automatski zapamtiti njegovo ime, jer svaki put kada pogledamo tu osobu, naš mozak će nas vraćati na tu osobu s kojom smo je povezali, što je zapravo kratica i ne zauzma na memoriju, odnosno upravo služi tu kao i na hard disku da samo poveže nas sa tim mjestom gdje je spremljeno tu neko ime. Pođe, taj princip isto se može koristiti prilikom pamćenja nekih manje poznatih riječi, kako je možemo naći, recimo, u medicinskim knjigama ili čak nekim drugim, nije bitno, gdje šta je potrebno da bismo zapamtili takve riječi. Vjerujem da se svak susreo sa time da jednostavno neku riječ nam je toliko nepoznata ili ne možemo je logički povezati s nečim da bi je zapamtili. Jednostavno je potrebno razdvojiti tu riječ na nekoliko dijelova. Onoliko dijelova koliko zapravo vi možete povezati s nečim drugim. Naprimjer, ako je to riječ akumulator, to uzmam kao banalan primjer. Aku možete povezati recimo sa aku bušilcom,
koja je isto sinonim za, znači, tu stvar koju već poznajemo, a emulator možemo povezati s nečim što ima opet veze sa tim emulatorom. Emulator, na primjer, postoji za emulaciju igrica na kompjuterima, odnosno konzolaških igrica na kompjuterima. Također može postoji neke druge te riječi što služi, i samim tim kada nam bude potrebna ta riječ, mi ćemo se sjetiti te bušilce i sjetit ćemo se te emulacije i sastavit ćemo sebi tu riječ jednu koja nam je zapravo potrebna. Nakon ova dva primjera kako zapamtiti pojedinačne riječi, možemo isto iskoristiti da bismo zapamtili neke duže riječi, rečence, pa čak i tekstove. Tekstove možemo pamtiti na način da u svojoj glavi, kada čitamo neku rečencu, jednostavno neke riječi povežemo sa brojem. Naprimjer, ako će nam jedna rečenca nositi dvije ili tri riječi iste kao i neka druga koju moramo naučiti, zapamtimo da svaka ta prva, druga, treća, četvrta riječ, koliko već ima isti kao neka druga rečenca, povežemo sa brojem, i kada budemo učili drugu rečenicu, nama će napasti brojevi, zapravo neće nam napasti riječ, i to automatski ćemo brže naučiti sljedeću rečenicu. Četvrti način toga je da, što ćemo prepoznati kod mnogih ljudi koji, kako bi rekao, su naučili se služiti time, da notacije ili zabilješke nam jako mogu puno pomoći prilikom govora, prilikom, ne znam, izlaganja neki, gdje, na primjer, izvedemo neku asocijaciju ili neku crticu, nešto što će nam povezati čitavu neku priču koju ćemo kasnije pričati. Jer prilikom razgovora, odnosno govora, kao na primjer kada ja sad govorim, mnogo nam je bitnije da kada nam nestane riječi, zapravo pogledamo tu jednu riječ, odnosno da bi mogli nastaviti tu svoju priču, da ne bismo imali no da ne bismo stajali, da ne bismo razmišljali o tome što trebamo govoriti, nego jednostavno izvedemo sebi ti par crtica koje su nam jako bitne, koje će nam, kako da kažem, biti kostur naše priče, oko koje ćemo graditi priču, gdje ćemo svaku riječ, zapravo i za svake riječi imati jednu određenu priču ili tekst ili govor, zavisi šta hoćete, i napravit ćemo jedan tako smišljen, kako da kažem, smišljeno izlaganje. Tu je nekoliko malih savjeta koje sam ja lično sam prvo naučio, svoje neke razna razmišljanja, kako ja to volim reći, a kasnije sam ustanovio da to zapravo i postoji u psihologiji, i malo istraživao o tome. Nadam se da će nekom od vas možda pomoći, ili da će pokušati bar poslušati se sat i shvatiti koliko je to prednost i koje su sve pozitivne strane toga, gdje ne zamaramo se time i ne ulažimo toliko vremena da smo nešto zapamtili što nam je jako bitno, nego jednostavno poštedimo mozak, pravimo sebi u glavi te zamišljene kratice i jednostavno poboljšamo svoje pamćenje na neki način. A mi se vidimo u nekih narednih klipova. Lijep pozdrav!